kad dolazim u Split i od kad se otvorio ovaj restoran, pomogao mi je na neki način osmisliti svoj život ovdje u Splitu, jer ja sam inače došao u Split iz Zagreba. Pa gospodin Vrdoljak još će trebati vjerojatno koju godinu da mene dostigne u težini, a kao osoba je, evo mogu reći da smo se, od kad surađujemo, od kad ja posjećujem ovaj objekt, od kad smo i poslovno nešto surađivali, da smo se sprijateljili, mogu samo sve najbolje. Vjerujem da će to dogura do 80. rođendana, kako je krenuo. Vrlo je ambiciozan, taj posao doživljava vrlo ozbiljno i kao ugostiteljima svjetlu budućnost zajedno i sa ovim restoranom.